jedna stvarno. Wow. Družni pačić. Pa i Martin su kupili bombone. U svakom paketiću se nalazi 48 bombona. Tonka je polovicu podijelila s prijateljima, a Martin je trećinu pojeo sam. Koliko bombona je pojela Tonka, a koliko Martin? Koliko su podijelili prijateljima? Kome će pozvati od previše pojedenih bombona? Ovo je baš jednostavno. Hvala. Ružni pačić. Danas idemo na izlet. Sutra idemo na izlet. Kvak. Ružni pačić. Smo se barem jednom osjećali kao ružni pačić. Mene zanima, ostaje li pačić cijeli život ružan i tužan? Pa pročitaj knjigu pa ćeš saznat. Možeš posuditi u knjižnici ili pročitati na e-lektiri. Pisac je Hans Christian Andersen, a priča se zove Ružni pačić. Pročitaj knjigu. I sve će ti biti jasno!